prvi put arena, poštujemo vlasnika i njegove sugestije. Lane ulazi u arenu, vlasništvo Zeba i frizer iz Nicma. Sve je spremno. Abo pljeskom pozdravimo prvu borbu i sve ovo što nas čeka. Hvala za dolasku Lane i Gumeni. Prvi puta u službenim natjecanjima. Neka je sritno, naravno i vlasnicima, a vama pozornost, ima dovoljno mjesta, sigurnost je najbitnija. Sve počinje Lane i Gumeni. Dotiro šta? Alo? I evo ga, je li to znak da je Gumeni danas odnio pobjedu ili se nastavlja? Završena je ova borba, pozdravimo naše debitante, bit će bolje, evo čestitamo tu našem Ivanu,
Sretno Zebi i frizeru, bit će još borbi bikijada, ovo je bio početak, treba razumjeti, ispitivanje snaga, prva borba na bikijadi, braće Parčina ovdje u Radošiću, a sada ćemo se pripremiti vrlo brzo, slijedi nam sljedeća, to je Bjelan, vlasnik braća Radanović iz Kladnica protiv Mika Žiža, vlasnik Vicko Dodoja, Dugopolje, čekamo njih, ali prije ćemo isprazniti borilište arenu.